ni nakon 100 godina ne prestaje zanimanje za Titanikom, brodom čija je prva plovidba završila katastrofom. O samoj katastrofi 18.10.2014. u palači Frici govorio je Slobodan Novković, titanolog, koji je prisutnima prikazao rezultate najnovijih istraživanja o tragediji u noći 14. travnja 1912. godine. Najluksuzniji, najljepši, najsvešta, hoćete probati, osim što nije bio najdrži. Jedan pokazatelj luksuza na Titaniku su i ove prostorije, koje su postale dosta poznate kroz Cameron of Film Titanic, gdje su te prostorije većinom izgrađene prema nacrtima kao i originalne, tako da to pokazuje sa svu raskoš koju je Titanic nudio u ono vrijeme što se tiče prekoatlantskog prijevoza putnika. Titanic je svojim ljudstvom i plotom podigao dotadašnji jedan nivo za cijelu jedan stupak. Znači, ono što su tada na brodovima, što su tada brodovi imali u prvom razredu, to je bilo na Titaniku drugi razred, a treći razred na Titaniku je bio na visini drugog razreda na svim ostalim brodovima do predoča. Treći razred je bio skromniji, jasno, skromniji, ovdje ima neke prostorije, javne prostorije, trećeg razreda ispod krmene, ove ovdje krmene palube, se nalazi u ovom dijelu. I to su bile jednostavne prostorije, toplo ugodne, gdje su ti seljenici mogli provesti vrijeme, gdje pada kiša, bilo hladno vani. Ovdje imamo jednu kabinu trećeg razreda, tipičnu kabinu trećeg razreda, Na slici vidimo posadu Titanika. Kapetan broda bio je Edward Smith. Kapetanu Smithu je ovo trebalo biti posljednje putovanje nakon 46 godina službe. Koja je snimena Titanika osvjetljeno. Snimeno u Šebunu, negdje oko 19 sati, pol 8, tako negdje od time, već je bilo postanačno. Zanimljivost te slike je ta, da je kasnije snimatelj malo se poigrao s tom slikom i na ovaj dimnjak nadodao dim. A dim iz tog dimnjaka je uopće dimnjak bio postavljen iz estetskih razloga. Znači ova tri dimnjaka prednje su bila funkcionalna, koji su služili za to što dimnjaci služe, dok je ovaj ovdje bio lažni dimnjak koji je postavljen zato da bi se silueta Titanika bio bi dimnjak iz tog zadnjeg dimnjaka, pa su graditelji postavili taj dimnjak da eto, ima neki ispuh za ispuh kuhnje i bio je doletno skladište za palubne lešake. Taj najluksuzniji i najmoćniji putnički brod u povijesti krenuo je na svoje prvo prekooceansko putovanje 10. travnja 1912. U nastojanju da osvoji plavu vrpcu Atlantika, na svom prvom putovanju u New York, kapetan Edward John Smith namjerno je krenuo kraćim kursom, sjevernijim od propisanog, i time zanemario opasnost od sudara s ledenim santama. Samo 4 dana kasnije, 14. travnja 1912. godine, u 23 sata i 40 minuta, Titanik se pri brzini od 22 čvora sudario sa santom leda koja ga je i potopila u 2 sata i 40 minuta. Umjesto da zaobiđe ledenjak s lijeve strane, kormilar je u panici zaboravio da se radi o drugom sustavu i okrenuo brod udesno, ispravno u slučaju jedrenjaka. Pogreška je uočena i ispravljena, no udar je bio neizbježan. Čitav brod je nakon pucanja čeličnog korita na dva dijela potonuo možda za samo 20 minuta. Titanik je nakon sudara poslao poziv u pomoć, a prvi brod koji je stigao u pomoć bio je Carpathia. Za Hrvatsku je zanimljivo da je Carpathia bila na putu iz New Yorka u Rijeku kad je primila poziv u pomoć. Titanik u opasnosti. Telegrafisti Wright i Phillips slali su telegrame s pozivima u pomoć i ova je situacija koja se znači, u noći 14. 15. travnja događala na Sjevernom Atlantiku. On je imao 2207 putnika i članova posade, tog putnika je bio na brodu, dok je čamcima
bila mjesta za sve ukupno 1178 ljudi. Broda na sjeveru bio je od Kalifornije, čija je posada dimila svjetla nekog broda, vidili su neke rakete da se ispucavaju. Slali su njima svjetlosne signale, ali taj brod na jugu nije reagirao. Znači, jedni su drugima slali svjetlosne signale, a nisu mogli dešifrirati, misli su da je to pretjerenje jednostavno svjetlo. Ovo je trenutak kada se na ovom mjestu, na Titaniku, gdje se nalaze strojavnice, gdje su veliki prostori otvoreni, gdje se palube prekidaju zbog tih strojavnica, da su bili visite 3-4 katova i paluba, dolazi do velikog otrećenja na kopilicu broda i Titanik je baš na ovom mjestu, ovdje je bio strukturno najslabiji. Dugo godina, nedugodne nesrećima, su većina preživljenih je tvrdila da je brod potopljen u jednom komadu. Čak i najviši počinu časnik Herbert Lightower je bio uvjeren da je Titanik potopljen u jednom komadu. Od 2207 putnika i članova posade preživjelo je samo 712. Poginulo ili utopilo ih se 1495. Među njima i 27 Hrvata. Na Titaniku je najgore bilo biti muškarac u drugom razredu. Naime, njima je smrtnost bila čak 92%. Među poginulima posebno su se isticali trojica tada najbogatijih putnika, ne samo u Sjedinjenim Američkim Državama, već i u svijetu. John Jacob Astor, koji je u to vrijeme bio najbogatiji čovjek na svijetu. Njegova imovina se procjenjivala na oko 500 milijuna dolara, što bi danas iznosilo oko 11 milijardi dolara. Benjamin Guggenheim je bio nasljednik više rudnika zlata, srebra i bakra. I Isador Strauss je bio vlasnik robnih kuća Macy's. On i njegova žena navodno se nisu htjeli odvojiti i odlučili su otići zajedno zagrljeni u krevetu u svojoj kabini. Ovi sirači, članovi gospodog testa, koji su čim je došla vijest o evakuaciji i zamoljenju kapetana da, kako bi smirio paniku, eventualno moguću paniku, sviraju na brodu 10 godina, pa na 10 glasbu da smire po ljudi. Brodski orkestar je svirao do loma. Do loma voda, kada je palo bila folka i nale vode, oni su svirajući svi popadali u more. Među tim putnicima koji su na Titaniku bilo je 30 hrvatskih iseljenika. Zanimljiva stvar je ovdje razglednica naše putnice na Karpati Marija Alba-Patrovski, koja je pri dolasku u New York poslala svoj muži u Našice ovu razglednicu. Ta razglednica danas u vlasništvu Švicarskog pitanja društva i mene i Švicarskog pitanja društva i nas je spremno na Civiju. I ona opisuje znači, što se događa taj dan, da su prekinuli putovanje da se vraćaju New York za živu. Zanimljivost je dalje spasivački prsluk Titanika koji se čuva u pomorskom muzeju u Rijeci kao jedini spasivački prsluk na pol Europe. Ostaci Titanika prvi put su otkriveni 1985. godine kada se čuveni pomorski istraživač Robert Ballard spustio na dubinu od 4000 metara i snimio ih. Važan dio te povijesti ove cijele priče.